Da. Okolnostima, ali pozivam sve građanke i građane da iskoriste svoje pravo da izađu danas na ove izbore u što većem broju. Vidjeli smo na biračkim mjestima sve organizirano tako da se život i zdravlje građana ne ugrožava i zato još jednom poruka. Izađite na izbore, danas odlučujemo o ljudima koji će voditi naše općine, gradove i županije, danas odlučujemo o ljudima koji će uređivati naše vrtiće, škole, ceste po kojima idemo na posao. Važno je, iskoristite svoje pravo. A što se tiče očekivanja, očekivanja su velika, ali to ćemo detaljnije komentirati kada završi izborna šutnja. Hoće li biti odmiravanje snagovanje u SDP-u nakon izbora? Kao što sam rekao, sve komentare koji su vezani uz politiku i izbore nakon 19 sati. Poštujemo zakon. Hvala lijepo. Hvala vama. Idemo dalje. Evo.